Bog svima, dobrodošli na moj YouTube kanalu. Kao što možete vidjeti, ja sam još uvijek u fondanu. Te sam vam u prijašnjem videu pokazala kako od ovog dolčelinog kita napraviti bijeli fondan. Osim toga, taj bijeli fondan koji smo napravili, pokazala sam vam i kako ga možete bojiti, te je ovaj današnji video nastavak tome. Danas ćemo s ovim bijelim fondanom prekriti jednu tortu i na to ćemo staviti ukrase iz ove plave boje i pokazat ću vam kako napraviti mašnu od fondana. Svakako ostanite ovdje do kraja videa, jer na kraju videa dolazi jedno veliko darivanje u sklopu 7. rođendana mojeg bloga, tako da ja ću pripremiti tortu, pa možemo početi. Kao prvi korak pokazat ću vam kako napraviti mašnu od fondana. Ja ću ovaj video kompletno ubrzati, znači da vidite sve korake koje sam radila, a u pisanom i slikovitom izdanju možete potražiti u linku ispod. Ja sam već prije par godina to radila, tako da možete naći više slika i veći izbor objašnjenja, a ovdje ću vam samo na brzinu u videu pokazati kako ću ga napraviti. Pa ajmo početi.
prekrivanje torte ganašom, do stavljanja fondana, izrađivanja okružica, mašna, istiskivanje slova, znači jako puno alata sam koristila i evo, naša torta izgleda odlično. Za recept za tortu i kremu ganaš stavit ću vam sve ispod, tako da možete sami probati ispeći. Meni je ovo najbolji biskvit zapravo za korištenje u fondan tortama, a i ova krema je kompletno, znači kompletno se stvrde, znači da ju lijepo možete prekriti ovim fondanom. Kao što sam napomenula na početku videa, bliže nam se 7. rođendan vloga, pa sam odlučila vas malo počastiti. Znači, kompletno svi proizvodi koje sam koristila, znači sav alat koji sam koristila u ovom videu i još puno više toga, možete osvojiti. Osim toga, možete osvojiti i 4 pakiranja ovakvog dolčelinog fondana. Sve što trebate napraviti je pretplatiti se na moj kanal i ostaviti komentar dolje ispod ovog videa. I u sljedećem videu ću proglasiti pobjednika. Ja se nadam da ćete nešto naučili, da ste naučili kako prekrivati tortu, da vidite da to nije nešto jako komplicirano ili naporno, jednostavno vam treba malo vremena i želje i evo, kao što vidite, mogućnosti su bezbrojne. Hvala vam još jednom na gledanju. Ne zaboravite se pretplatiti i ostaviti komentar kako bi mogli osvojiti komplet alata za okrašavanje fondanom. Znači, bit će jedan dobitnik koji će dobiti kompletnu veliku kutiju sa svim alatom i bit će 4 utješne nagrade, znači 4 osobe će dobiti po pakiranje ovog fondana. Kao što sam napomenula prije, darivanje traje sve do četvrtka, znači sljedećeg četvrtka u 18 sati i sljedeći petak u novom videu možete pogledati tko je od vas dobitnik. Pa eto, ja idem razrezati tortu, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!